Dakle, popis je pokazao da je u Vukovaru, idemo to prvo pitati, ispod 30% stanovnika srpske nacionalne manjine, 2011. 34%. Odakle ta razlika, jer se možda 2011. nešto mijenjalo? 2011. je popis provela vlada Jadranke Kosor, a 2021. vlada Andreja Plenkovića, dakle HDZ-ove vlade su provele popis, pa ako se nešto muljalo, ne bi me čudilo. Vi ste šli osoba koja je trebala provesti zakon, koja je kada je bilo 34% srpska. Pokušali ste ga provesti, nisu dvojezične ploče ostale tamo. Zašto? Jesu, samo su prekrivene. Prekrivene su, micane su, razbijane su. Ili možda bi bilo način? Ploče su postavljene zakonito i nenasilno. Pokušali su ukloniti nezakonito i nasilno, a sada se mogu zamijeniti opet zakonito i nenasilno. Je li bila možda problematičan način na koji se postavljaju? Oni su se pravnom obzorom postavljale. Mislim da ove koje su postavljene popodne i navečer nisu ništa bolje prošle od ove koje su postavljene ranom zorom, tako da po načinu ne bi. Ja sam konstatirao rezultate koje Zavod za statistiku objavio i temeljem toga postupao, kao što će i sada ministar uprave morati postupati temeljem popisa stanovništva. Pri tome ne mislim samo na uporabu jezika i pisma, nego morat će se napraviti novi izračun broja vijećnika u jedinicama lokalne i regionalne samouprave koji kojoj nacionalnoj manjini, odnosno hrvatskom narodu tamo gdje je malobrojniji, pripada. I to je jedan posao koji će ministarstvo uprave morati odraditi i primjenjivat će se na popisima na izborima 2025. Sve ostalo je nešto što bi političke strukture trebale primiti na znanje, konstatirati kao nešto što je objavila neovisna institucija, Državni zavod za statistiku, i iz razlike u rezultatima izvući određene zaključke. Je li to 2013. bio poraz politike što se ploče na takav način da su se uvodili, nisu primjene kako treba i razbijane su popis? 2013. godine izvršna vlast je provodila zakon, a tijela progona su progonila one koji su kršili zakon. I dan danas imaju neki postupci koji su se vodili po tom pitanju, neki su čak i završeni. Kada je Ustavni sud 2000, i čini mi se to bila 14. donio odluku da izvršna vlast ne smije koristiti prisilu za provođenje zakona, izvršna vlast nije koristila prisilu. To je to. Je li se moglo to kada raditi? Ajmo reći mekše. To je pitanje za PR stručnjake. Dobro, kako će ovaj popis stanovništva utjecati na položaj srpske nacionalne manjine općenito? Oni sad do iduće popisa nemaju pravo nikada. Što se tiče jezika. Mislite u Vukovaru ili inače? Pa mislim na Vukovar sam tako. Pa neće nikako utjecati, obzirom da i do sad to pravo nisu ostvarili. Samo evo. Dobro, svake godine se preispitivalo na gradskom vijeću, jesu li se stekli uvjeti, pa to im je... Moraju po statutu preispitivati ove, pa će vjerovatno sada zaključiti da se nisu stekli uvjeti zato što nema 33,3%. Inače, fun fact, na izborima 2021. godine, lokalnim izborima, udio pripadnika srpske nacionalne manjine u popisu birača bio 33,6%, pa bi evo ministar uprave mogao odgovoriti na gdje je ta razlika. Kako komentirate vjersku strukturu, dakle po novim podacima imamo Hrvatskoj nikad manje vjernika i nikad manje katolika, čega je to rezultat po vašem mišljenju? Ja se zalažem za to da crkva bude odvojena od države i da državni dužnosnici ne komentiraju crkvena događanja ako baš ne moraju. Primam na znanje tu činjenicu i o njoj se ne opredjeljuju ni pozitivno ni negativno.